Marinov zbornik, skup radova priređenih u čast 70. rođendana prvog profesora emeritusa Hrvatskog katoličkog sveučilišta Emilija Marina, predstavljen je u sklopu prigodne svečanosti u Velikoj dvorani HKS-a. Zbornik broji 75 radova, koje je u čast slavljeniku napisalo 80 znanstvenika iz 18 zemalja svijeta. Ima 75 priloga na 1044 stranice velikoga formata, dakle iznimno monumentalan zbornik. Dijelom je to naravno posljedica toga što se profesor Marin bavio u prvom redu arheologijom, ali vrlo široko, tako da je to obuhvatilo i povijest umjetnosti i filologiju. I zbog toga se moglo mnogo ljudi odazvati. A druge strane i zato što je bio i profesor i prorektor Hrvatskog katoličkog sveučilišta, pa se i odavde mnogo kolega moglo odazvati. Kako je istaknuto na predstavljanju, ključne faze profesionalnog života profesora Emilija Marina bile su rad u Arheološkom muzeju u Splitu, zatim rad u hrvatskoj diplomaciji, odnosno funkcija veleposlanika Republike Hrvatske pri Svetoj Stolici, te rad na HKS-u, gdje je kao prvi redoviti profesor dao snažan doprinos razvoju te akademske zajednice. Želio sam tom novom sveučilištu, u tom trenutku najmlađem u Hrvatskoj, jeli, da evo iz nekog iskustva kojeg sam imao na međunarodnoj sceni, htio sam evo dati jedan tu doprinos i evo drago mi je da sam u tome evo uspio do određene mjere. A osobito sam evo ponosan da sam u tom trenutku, znači 2011. 12. 13. jedno praktički nepoznato sveučilište, uspio sam evo sklopiti sporazume o suradnji sa nizom europskih, pa nešto i izvan europskih sveučilišta, mislim ukupno nešto oko 30, od kojih su bila i neka gorostasna sveučilišta. Emilio Marin, znanstvenik, akademik, predavač, profesor, suradnik na mnogim projektima, čovjek jednog širokog znanja, erudicije, stručnjak u arheologiji, međunarodno poznat u akademskim krugovima, ali i u crkvi zbog svoje diplomatske, pa rekao bih onda i kršćanske ljudske djelatnosti, obilježio je i povijest Hrvatskog katoličkog sveučilišta kao prvi projektor za međunarodne odnose, kao prvi redoviti profesor, dao veliki doprinos razvoju našega sveučilišta i stoga smo s radošću obilježili njegovih 70 godina ovim velikim zbornikom koji svjedoči o tome da on je poštovan među svojim kolegicama, kolegama u svijetu arheologije zbog svega na onoga što je učinio kao i u svijetu znanosti i kulture. Urednici Marinovog zbornika su profesori sveučilišnog odjela za povijest Mario Kevo, Ivan Majnarić i Suzana Obrovac-Lipar, a izdalo ga je Hrvatsko katoličko sveučilište uz potporu Ministarstva kulture i medija, Sveučilišta u Zagrebu te Sveučilišta u Splitu.